Pa ja sam stvarno sretan sa otvaranjem ove benzinske pumpe, jer to s tom pumpom, sa tim objektom je ova mjesna zajednica, znači, dobila puno. Znači, tu nije bilo baš takav tip objekata i znači, što je meni veoma drago, znači, tu smo bez konkurencije, znači, jednostavno. I ja vjerujem da ćemo opravdati, znači, povjerenje kupaca koji će kod nas sipati to gorivo i kupovati i, znači, ugodno se osjećati kod nas u tom kompleksu. Koristim priliku ovdje da se zahvalim investitoru što je iznašao snage da u ovim teškim ekonomskim uslovima investira u ovako jedan prekrasan objekat ovdje u mjesnoj zajednici Todorovo, izgradnju ove benzinske pumpe koja će najprije služiti građanima mjesne zajednice Todorova, a i građanima općine Velika Kladuša, pogotovo poljoprivrednicima, jer će ovdje najlakše i najbrže oni natočiti svoje poljoprivredne mašine i druga vozila i moći da to na jedan način koriste na području naše mjesne zajednice. Ovaj objekat je vrlo značajan, zašto? Jer će ovdje su nova zapošljavanja, zaposliti su mještani mjesne zajednice Todorovo, na ovaj način točenjem goriva su i novi prihodi za općinu Velika Kladuša. Govoriti o značaju ove benzinske pumpe je višestruko. Od nje će imati korist i lokalna zajednica, i sam investitor, i građani koji ovdje gravitiraju u ovome području.